On je znao pisati. Prije nego je Hrvatska postala slobodnom, smatrao sam se svojevrsnim simbolom i svjetionikom drugima, koji su se bili izgubili. Ali kad Hrvatska postigla samostalnost, moja žrtva više nije predstavljala ono što je bila prije. Bio sam tada svjetionik kojemu je ugašeno svjetlo, jer su ratnici i mornari već pronašli svoj put i vratili se kući. Pitanje je da li bi ratnici i mornari pronašli put da nije bilo takvih ljudi kao što je Zvonko. Pozivam vas da pročitate ovu knjigu, da pročitate ovo potresno svjedočanstvo čovjeka koji na koncu nas je napustio. Najprije je napustio politiku, kazavši ne mogu više, a onda je kazao ne mogu više ni živjeti u Platonovoj spilji i napustio je i život. I rođenje, i život, i smrt su misteriji, pogotovo je misteriji kad čovjek odluči sam to učiniti. I nikada nećemo proniknuti u sve one dubine ljudske duše. Jedan svećenik na misi zadušnici za sina pokojnog Ante Paradžika koji se ubio na Božić prije Nove Božić je rekao da postoji uvijek jedan dio duše koji je i samima nama nepoznat. Ona se je dakle napustio. Znao je, i to pokazuje ova knjiga, pokazala se da je tema smrti jedna stalna tema koja ga je zaokupljala cijeloga života. Od Platona i njegovog stava da je filozofiranje priprema za smrt do Alberta Camusa, da je samoubojstvo prava filozofska tema. On je recitirao Jesenjina, umrijeti nije ništa na ovom svijetu, nova ali život izgraditi, ali ni živjeti nije najnovije, pa Majakovskog kojega je parafrazirao, a učinio je to isto, nije ništa, umrijeti na ovom svijetu, nova izgraditi život, daleko je teže. Ne znamo, možemo samo znati ono što je napisao. Ali napisao je, ja više ne mogu živjeti u ovoj pećini. U ovoj pećini sjena, opsjena i laži, ali u tim zadnjim trenucima on je pozivao Hrvate da nastave se boriti na onim vrijednostima koje je smatrao da su bitne. Čitajući ovu knjigu, mi se na neki način i odužujemo tom čovjeku koji svakako, ako i nije i ne može biti za nove generacije možda svjetonik, ali može biti svakako jedan od onih velikih ljudi koji imao snage i hrabrosti skupa sa svojom Đuli i sa svojim suradnicima raditi i djelovati tako da Hrvati odlučne trenutke svoje povijesti ne dočekaju kao čeljad koja je zaspala. Hvala vam lijepa. Knjizi je pokazao i pripovjedački talenat. Svaki čovjek ima mogućnost napisati sigurno jednu dobru knjigu, a to je priča o vlastnom životu. Oni koji su nadareni za književnost mogu pisati i druge knjige o nekim, o drugim svjetovima i drugim likovima. On je ovdje to dobro iskoristio. Pogotovo kako tekst odmiče, mi vidimo da se on, da tako kažem, kao da je rukopis ispisao, da to pripovijedanje ide sve bolje i bolje. Knjiga je dragocjena da se shvati njegov slučaj, da se shvati politička klima i atmosfera godinama koje su prethodile njegovoj emigraciji, stanju u emigraciji, događaj otmice aviona,
ali ono što je posebno dragocjeno i što mislim da bi ova knjiga bila sigurno zanimljiva i čovjeku iz Brazila i Filipina koji nema pojma niti će naučiti išta u političkom kontekstu, to su zapisi čovjeka koji je proveo 32 godine u najstrožim američkim zatvorima. Ovo što je Budiša spomenuo iz stanovišta socijalne antropologije, ovo je iznimno dragocjena knjiga. Što znači izaći nakon 32 godine? Recimo, jako mi je bilo zanimljivo neke stvari koje mi koji smo život proveli na slobodi nismo svjesni, recimo, kad čitam kako mu je bilo teško naučiti se da pali i gasi svjetlo. Jer 32 godine netko drugi vam stvara dan i noć. Ili da se nauči da zatvara vrata od ormara, jer ormari u zatvoru nisu imali vrata. Stražar je mora odmah s ulaza vidjeti što je police i ostalo. Ili Đuli mu prilazi da ga zagrli, on se trza jer mu je ostalo 32 godine, moraš paziti leđa u zatvoru, inače ode glava. Puno tu možemo naučiti u svijetu u kojem mi živimo, neke stvari koje su nama samo razumljive, a nisu. On govori o svojoj tjeskobi kad bi išli u supermarket, to mnoštvo stvari, čemu toliko stvari, kaže. Ta svijest da imamo previše, da smo zarobljeni, zagušeni stvarima, živcirao ga je frižider, previše stvari u frižideru. E sad se pitamo je li on nenormalan ili smo mi postali nenormalni, on je kao da se vraća iz nekog vremena prije svog tog natrpavanja i gleda to očima nekakvog nevinog djeteta koje se sada tome čudi. U tom smislu, osim kao knjiga o jednoj iznimno životnoj sudbini, kao knjiga o političkoj sudbini Hrvata, pogotovo Hercegovine, o robiji, o ovoj velikoj ljubavnoj priči našeg od Odiseja i Penelope. Ovo je iznimno zanimljiva knjiga s istom strašnju s kojom smo čitali Složenicima, na, recimo, pa i Dostojevskog dijelom, dakle ljudi koji su prošli iskustva robije i tog odnosa što je sloboda, što je nesloboda, što je zatvor, što je ovo izvan zatvora, to je sjajna i zanimljiva knjiga i u toj dimenziji. Knjiga završava u trenutku Zvonkine smrti i ono što me fasciniralo je kako se lagano i nježno knjiga nastavlja. To je posljednja četvrtina knjige koju je pisala Julie, evo zbog koje će, nadam se, i ona osvrnuti se na to kako se nastaviti na prekinutu knjigu, na prekinuto djelo i dovršiti je i zaokružiti i pokušati joj dati nekakav smisao. Njegovo mišljenje o potrebi za junacima davno je nastalo. Ponovio ga je prije mnogo godina u zatvorskim bilješkama nakon ubojstva Brune Bušića. Imenovanjem ulice i podizanjem spomenika našem mučeniku, domovinska je udruga napravila dobru i plemenitu stvar. Jer da bi imao budućnost, narod ne smije zaboraviti prošlost i treba odati počast svojim najboljim sinovima i kćerima koji su posvetili i žrtvovali svoje živote za slobodu i sreću svoga naroda. Kao što pjesnici, pjevajući o zvijezdama i zalascima sunca, o cvijeću i leptirima, šarenim i romantičnim ljubavima, pomažu ljudima vidjeti prirodu i spoznati život, tako će i spomenik prolaznike posjetiti na tragičnog heroja koji je ubijen jer je domovinu ljubio iznad svega. Mitovi i legende jednoga naroda odražavaju duh, kulturu, povijest i vrijednost toga naroda. Uništi ih i država i narod nestat će zajedno s njima. To omalovažavanje hrvatskih junaka u svim mogućim sferama, od vlade do medija, bilo je po Zvonkovu mišljenju još jedan potreban element za uspješnu globalizaciju. Stvori situacije i događaje u kojima čovjek počne osjećati gađenje, pa čak i mržnju prema svojim junacima, a time i indirektno prema vlastitoj domovini, i izrabljivačima će biti lakše uništiti i opljačkati sve što je čovjeku drago. Na kraju krajeva, koga je briga? Protivno svakoj logici i protivno svim zapovjedima srca, čovjek je primoran osjećati se nazadno, naivno ili primitivno zbog stalne paljbe propagande koja tvrdi da je domoljublje ponos samim sobom, svojim junacima, svojom domovinom nekako sramotno. Dosadan je i tužan život u narodu u kojem nema heroja. Država koja nema heroja nesretna je i nema ni budućnosti. U materializiranom svijetu
ne rastu heroji, zaključio je Zvonko. Ali uvijek se nadao da će doći do buđenja, do samoga kraja. Večeras predstavljamo Zdravo oko, Zvonkova sjećanja. Nije mi lako govoriti o mom suprugu, poznat pod nadimku Tajk. Rane su svježe i praznina je velika, ali imam obavezu i odgovornost, pogotovo u ovim krajevima koje su ga oblikovali. Prvo bi vam otkrio zašto naslov Zdravo oko. Ima jedan citat u meditacijama rimskog cara Marcus Aurelius, koji ide ovako. Zdravo oko vidi sve što je vidljivo u ovom svijetu, ali bolesno oko vidi samo što je ugodno. Zvonko je imao zdravo oko, možemo reći i srećom i nažalost, jer nije lako živjeti kad vidiš sve. Ružno, lijepo, korisno, užasno, nije lako vidjeti bez iluzije. Svi vi koji ste večeras ovdje vjerojatno znate nešto o Zvonku. Cijeli se život posvetio svom narodu, svojoj domovini. Dao je sve što je imao, čak dva puta. A neki kažu da je otišao tek kad je vidio da u današnjim uvjetima više ništa nije mogao dati ili doprinijeti. Jer je bio takav čovjek, čovjek koji je morao davati i biti od koristi. Stalno je citirao velikog Dostojevskog da nije dovoljno samo živjeti, nego treba imati nešto zbog čega živiš. Mnogi su mu rekli kad je konačno došao doma da bi se trebao opustiti, ići pecat, plivat, putovat. Probao je, stvarno je probao, ali bi onda imao grižnje savjesti. Nije mogao, jednostavno nije mogao, dok je vidio u kojem smjeru ide Hrvatska. Vidio da su se vratila stara vremena, da skoro niko ne protestira, nego mirno prihvaća to bolesno stanje. Da su mnogi postali materialisti, zaboravili što je vrijedno u životu, a što nije. Vidio kako se Hrvati moraju opet sramiti ili se čak boje reći da su Hrvati, da se time ne smiju ponositi. Da ne smiju imati svoje heroje, kao sve druge ponosne zemlje, jer imaju medije, političare, ustanove koje se njima rugaju. Pa šta je ovo, pitao bi me. Kako bi mogao ići na pecanje, odmorit se, pravit se gluh i slijep? Da, to je bio Zvonko. Ali što raditi, kako dalje? Sve osim pasivnost, sve osim apatiju. Tako je on mislio. Treba riskirati, aktivirati se. Ne samo u politici, nego u svakodnevnom životu. Tvrdio je, citiram, riskirati se mora, jer život bez rizika nije život. Čovjek koji ništa ne riskira, ni nema ništa i nije ništa. On će možda izbjeći patnje i boli života, ali neće ništa naučit, niti narast. Neće osjećati duboke emocije. Ostaće rob, sputan lancima straha. Jedino oni koji riskiraju u istinu žive slobodan život, dostojan čovjeku. Kraj citata. Još bi znao reći, ako smo nezadovoljni, možemo promijeniti vlade, jer su prolazne. Ali da se moramo ujediniti i prestati raditi za sebe nego za državu. Znao je reći da ne mogu svi biti šefovi jer nisu sposobni. Rekao da se ega moramo riješiti. O tome i o mnogim drugim temama je pisao ovim memoarima. O svemu što mu je bilo najbitnije, kao što su prijateljstvo, ognjište, patnja, globalizam, sloboda i smrt. Bogato mu je iskustvo, vjerujem da u cijelom svijetu nema ni jednu priču kao njegovu. Imao je najduži zatvorski staž u hrvatskoj povijesti, čak više od Andrice Šimića.
Preživio 32 godine strogog zatvora u najopasnijim američkim kaznionicama. 32 godine, ima sigurno nekih u publici koji imaju oko 32 godine. Pa zamislite da ste vi cijeli život bili u zatvoru. Bio je izopćenik i miljenik, otmičar, politički zatvorenik i povratnik, prijatelj i suprug i brat i sin. Ali mu je uvijek bilo najvažnije biti čovjek. Što to znači biti čovjek? Naći ćete u knjizi dosta odgovora na tom pitanju, jer kroz sve te zatvorske godine Zvonko je o tome stalno razmislio i vodio bilješke i dnevnike, koje ćemo polako arhivirati da su svima dostupni. Što više reći, nadam se i vjerujem da će Zvonko vječno živjeti kroz svoja djela i svoju žrtvu, da će biti uzor svima koji su možda izgubili put. Znam da je meni uvijek bio uzor, učitelj, i nastojat ću prenijeti dalje sve što me naučio i iznad svega biti čovjek. Još nešto. Ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znaćeš sve što trebaš znati, znat ćeš kako boli plač. Da tvoja zemlja pati, ali iznad svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj.